Hvala lijepo gospodine predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege. Pozdravljam državnog tajnika, oprostite. Dakle, imamo prijedlog strategije i akcijskog plana zaštite prirode RH za razdoblje do 2025. godine. Čuli smo i u izlaganju državnog tajnika da je bogata i raznolika priroda jedan od najvrjednijih resursa kojima raspolaže RH. Ja se doista s time slažem. Šta mi možemo o tom reći, o tom resursu? Dakle, doista se radi o neprocjenjivom blagu, nemjerljive vrijednosti. Dakle, i čini mi se da je u stvari građanima Hrvatske koji znaju da je Hrvatska lijepa zemlja, u stvari to teško i posvijestiti. Ono što svakako treba spriječiti da mi nešto izgubimo pa da onda ustanovimo koliko je to vrijedno bilo, tako da je ova strategija i ova aktivnost vrlo bitna. Međutim, postoji i ta praktična vrijednost o kojoj je već bilo ovdje govora. Dakle, mogu se razviti određene gospodarske djelatnosti, dakle, je li to zeleni turizam, da li su to tradicionalni proizvodi, da li je to jedan zgodan vid nove turističke ponude u zaštićenim područjima. Dakle, mislim tu postoje tradicionalni proizvodi isto tako koji se mogu reaktivirati i potencijal Hrvatske u tom pogledu je iznimno velik i mislim da se tek počeo otkrivati. Upravo zato je važno čuvati kvalitetu naših zaštićenih područja da bismo taj potencijal sačuvali, odnosno da bi ta aktivnost mogla rasti. Međutim, naravno, kao i svugdje drugdje u svijetu, kvaliteta okoliša i prirode se mijenja pod pritiskom ljudskih djelatnosti i tu je definitivno realitet s kojima se mi suočavamo i zbog toga postoji potreba da se ovakvi dokumenti donose. Strategija je temeljni dokument, dakle donesen na temelju smjernica globalnog strateškog plana. Imamo 10. konferenciju stranaka konvencije u Nagoji i definiranih 5 strateških ciljeva koji su definirani kako jesu. Ja tu ne vidim problem i svakako Klub zastupnika MOST-a nezavisnih lista će podržati ovu strategiju, dakle i ovako definirano. Međutim, na što bi se ja dalje htio osvrnuti? Strategija, kaže, stoji u uvodnom dijelu, izrađena konzultativnim procesom s brojnim zainteresiranim dionicima, a provedba će zahtijevati aktivnu uključenost više središnjih tijela državne uprave, upravnih tijela jedinica regionalne samouprave i jedinica lokalne samouprave, javnih ustanova i drugih institucija. Dalje kaže, aktivnosti i mjere zaštite prirode navedene u strategiji postat će sastavni dio svih sektora čije aktivnosti ovise ili mogu imati utjecaj, pozitivan ili negativan, na bioraznolikost i georaznolikost, te će biti uzete u obzir u izradi izmjena i dopuna prostornih planova kao i planova gospodarenja prirodnim dobrima na nacionalnoj i područnoj razini. Dakle, ovo je jako dobro sročeno i nitko sretniji, dakle, od svih nas, čini mi se, ako to bude provedeno ovako kako to lijepo piše. Naime, dobro je da je prepoznato da je ključno aktivno sudjelovanje, dakle, svih drugih relevantnih sektora, pored sektora zaštite prirode, da bi se u predstojećem desetljeću ostvarili ovi ciljevi. Naravno da prioriteti u navedenom razdoblju su povezani uz neke obveze koje si je RH preuzela kroz razne ugovore, odnosno direktive zakona, međutim, sasvim sigurno je to važno činiti zbog nas samih. No dobro, međusektorska suradnja i razumijevanje da je očuvana priroda preduvjet za opstanak i napredak društva je iznimno bitna u cijeloj ovoj strategiji. I to je jako dobro. Međutim, ja bih se osvrnuo na malu povijest šta smo mi mogli naučiti, dakle, kroz prošlo razdoblje
kakva je međusektorska suradnja u Republici Hrvatskoj. Spominjala se već Plitvička jezera, dakle naš najstariji nacionalni park, i ono što je evidentno da tamo međusektorska suradnja ustvari ne postoji. Dokaz za to je da je postupak izdavanja građevinskih dozvola, kao što znate, van kontrole sustava zaštite prirode, odnosno nacionalnog parka kao javne ustanove odgovorne za to područje. Prema tome, mi imamo situaciju da praktički nemamo kontrole. To je neodrživo stanje, dakle sasvim je neobično da javna ustanova niti ne sudjeluje u takvom postupku. Ono što je potrebno je primijeniti naravno dijalog, uspostaviti suradnju i definirati šta je to, kakva je to gradnja, jer nije rečeno da ne može biti nikakva gradnja, ali kakva je to gradnja koja eto spada u održivo korištenje prirodnih dobara kao što je navedeno u cilju. Dakle, sve to lijepo i jasno piše, međutim toga se trebamo držati. Postoje li neke druge međusektorske veze? Ima ih sasvim sigurno puno. Ja predlažem da svi pogledamo dobro načela na kojima strategija stoji. Pa će tamo pisati, odnosno možemo naći da neobnovljiva prirodna dobra treba koristiti racionalno, a obnovljiva prirodna dobra održivo. Ili zaštita prirode obveza je svake fizičke i pravne osobe, te se u tom cilju dužni surađivati radi izbjegavanja i sprečavanja opasnih radnji i nastanka šteta. Dakle, to lijepo piše. Ili na koncu postoji načelo predostrožnosti, kada postoji prijetnja od ozbiljne nepopravljive štete. Dakle, to načelo predostrožnosti vrlo važno i vrlo često se zanemaruje. Dakle, ja ću podsjetiti da je to načelo ide za tim da gdje god postoji nesuglasje znanstveno ili stručno od toga postoji li neka ozbiljna ugroza ili ne, da sustav mora stati na stranu opreza, dakle i pričekati da se znanstvene, odnosno stručne evidencije o tome da stvarno ne postoji, da se potvrde i da se onda ide u nekakav zahvat za koji se inicijalno tvrdi da je neštetan. Mi imamo u povijesti, dakle, svijeta puno situacija gdje su korporacije gurale neke proizvode i zahvate koji su se 10 ili 15, 20 godina kasnije ustanovile kao katastrofalne, pa su onda izbačene sa popisa dozvoljene robe ili uopće dozvoljene za proizvodnju. Dakle, trebamo nešto učiti iz povijesti i onda to primjenjivati. Recimo, tu ću navesti primjer trasiranja krškog podzemlja koje je sasvim dovoljno za postavljanje centra za gospodarenje otpadom, dakle u područje netaknute prirode koja je izrazito karstificirana, dakle kavernozna, dakle nešto što je potpuno neistraženo, nepoznato, u stvari je prevrijedno. Naravno da se ovdje načelo predostrožnosti krši, a u stvari i određena međusektorska suradnja. Imamo, evo primjer, dotaknut ću se jučer raspravljene prijedloga zakona o potvrđivanju Minamatske konvencije o živi. Dakle, živa je element koji je eto sad sve prisutan u okolišu zbog toga što se godinama ispušta nekontrolirano. I dan danas, pa i u Hrvatskoj postoje mnogi uređaji koje tek dijelom završavaju kroz sustav koncesija, odnosno kroz reciklažna dvorišta, dakle razne fluocijevi, termometri još uvijek prilično u velikom broju nažalost dospijevaju u miješani komunalni otpad. Dakle, tu se može hitno poduzeti mjera da se spriječi to trajno i nepopravljena šteta, dakle okolišu. Dakle, mnogo je sektora u kojima nerazumijevanje i kriva politika stvaraju probleme, dakle stvaraju ugrozu prirode, dakle prirode, stanja okoliša kakvog poznajemo, koje evo svi smo se složili jedno od najvećih bogatstava Republike Hrvatske. Završit ću sa par rečenica, odnosno zaključkom. Dakle, zaštita prirode definitivno spada
u jednu multidisciplinarnu aktivnost. Dakle, nisu to samo biolozi, dakle nisu to jedna, dvije, to je cijeli niz struka. I nedostatak, odnosno izbjegavanje te međusektorske suradnje ustvari pruža veliku opasnost za zaštitu prirode. I sasvim sigurno kratkovidnost pojedinih sektorskih politika u smislu zaštite prirode više nije dozvoljena. Mi možemo razumjeti da pojedini gospodarstvenici, projekti su na taj, možemo reći, kratkovidni u pogledu zaštite okoliša, međutim zato postoji pravni sustav, sustav zaštite prirode, sustav ocjene utjecaja na okoliš i tu praktički nije dozvoljena greška. Dakle, mi moramo brinuti da naš sustav bude cjelovit, da bude izmrežen, ispremrežen, dakle dijalogom, razumijevanjem za probleme. Ako postoji nerazumijevanje za pojedine točke, onda se one sjednu i rasprave. A prekid dijaloga je nešto što nije dozvoljeno. Evo, mi ćemo, već sam rekao, podržati ovaj prijedlog i zahvaljujem se na pažnji.